odzvanjaju Isusove riječi: žetva je velika, ali radnika mala. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnika u žetvu svoju. Ova je župa dala brojne vrijedne i uznosite svećenike. Zahvaljujem danas Isusu, dobrome pastiru, za vašega župnika Antuna, koji je poput Izaije proroka u jesen 1964. a zajedno smo toga dana došli u Sjemenište, na Boži zov: koga da pošaljem i tko će poći, spremno odgovorio: evo me, pošalji mene. Zahvalno se spominjemo svih ljudi, svetih i griješnih, naših predsjednika koji su stoljećima dolazili u ovu župnu crkvu svetoga Jakuba, u ovaj grad i živjeli u njemu. U njega polagali sposobnosti svoga uma, dobrotu svoga srca, vrijednost svojih ruku i ljubav prema životu. Vrijedno se danas prisjetiti da je prvi župnik u Prelogu godine 1574. bio Juraj Bruman. Današnji župnik, prečasni Antun Hoplaj, s 41 godinom župničke službe i 47 godina svećeničkog rada u Prelogu, sjajna je karika u lancu ove divne povijesti koja se danas na svoj način poslačuje. Molim gospodina da današnjeg župnika uzdrži u dobrom zdravlju, kreposti života i radosti svećaništva. Što si, prijatelju, u ovome gradu ti župi radio više od 4 desetljeća? Malo je svećanika koji toliki broj godina danas ostaju na župama. Navještao si Božju poruku koja i ovoga došašća odjekuje zemljom: približilo vam se kraljevstvo Božje. Evo Boga našega. Možda ti je najpriskopnije pri srcu što je i meni, što sam propovijedao, a mnogi su se oglušili. Stoga se, braćo i sestre, rado pitajmo i iskreno se odgovorimo: idemo li doista s radošću u susret Kristu gospodinu koji dolazi? Čestitam ponajprije tebi, župniče, što te obasjava slava Božja. Čestitam tebi, grade Prelogu, dan tvoga povijesnog spomena i donošenje odluka za tvoje bolje danas i sutra. Ne zaboravimo, braćo i sestre, da je sve, kako reče blaženi Alojzije Stepinac, sve što je velika stvoreno u crkvi i u svijetu, plod molitava, žrtava i žive vjere u Boga. Stoga, po zagovoru svetoga Nikole, svetoga Jakoba i svetoga Lovre molimo, radimo, žrtvujmo se i Boga prizivajmo, da bi sva zemlja bila puna slave Gospodnje. Tako neka bude. Amen. Molimo za crkvu i njezine pastire. Na dan službenike crkve duhom pomijenosti, da u punoj slobodi djelovanja, osobito na moralnom području, udruživi kvasac društva, da promiču odnose mira, poštovanja i razumijevanja među ljudima. Molimo te. Molimo za našu domovinu Hrvatsku, da je volimo. Trudeći se razvijati je u pogledu kulture, znanosti, poljodjelstva i gospodarstva, poštujući jedne druge, molimo.
da naš grad Prelog čiji danas slavi, da po zagovoru svetog Jakuba i svetog Nikole, njegovi građani žive u slozi i poštovanju, promičući međusobnu solidarnost, molimo te. Za dužnosnike našeg grada, da sve svoje sile i sposobnosti upotrijebe u službi djelotvorne ljubavi prema svojim sugrađanima, molimo te. Za sve hrvatske junake i junake, za hrvatske branitelje i domovine, za sve zaslužne građane našega grada i domovine, posebno za hrvatskoga mučenika, generala Slobodana Praljka, da nam oni, kojima se danas ponosimo, budu uvijek poticaj i svijetli primjer za nasljedovanje, molimo te. Svemogući Bože, ovdje se danas spominjemo prvog hrvatskog predsjednika, pokojnog doktora Franje Tuđmana. Ti mu, Gospodine, budi nagrada u vječnosti za sve dobro koje je učinio za hrvatski narod i našu domovinu. Namjesti, odmor. Poštovani gosti, dame i gospodo, dragi prilačanke i prilačanci, dobar vam dan, dobra večer zapravo i dobrodošli na ovaj dio obilježavanja dana grada Preloga. Nakon svete mise ovdje u našoj župnoj crkvi svetog Jakova apostola starijeg, u nastavku prvo će se položiti vijenci na spomen ploču priločkim velikanima. U pratnji Zrinske garde Čakovec redom će vijence prvo položiti predstavnici grada Preloga te Ministarstva hrvatskih branitelja. Nakon predstavnika grada Preloga te Ministarstva hrvatskih branitelja, vijenac na spomen ploču priločkim velikanima položit će zajedno predstavnici Matice Hrvatske, Ogranak Čakovec, zatim družbe braće Hrvatskog Zmaja te Zrinske garde Čakovec. Listopada 2002. godine Matica Hrvatska, Ogranak Čakovec i družba braća Hrvatskog Zmaja podigli svoj spomenik znamenitim Hrvatima Priločke župe. Tako su svoje mjesto na spomeniku našli Venancije Glavina, teolog i leksikograf, Štefan Pok, župnik i pisac, Stjepan Mlinarić, kanonik i preporoditelj, Dragutin Antole Korešek, zastupnik u Hrvatskom saboru, Franjo Vlad, humoristički pisac i orguljaš, Franjo Perčić, kateheta i publicist, dr. Dominik Premuš, pomoćni biskup zagrebački i pisac, Ignac Rodić, svećenik i generalni vikar za Međimurje, dr. Ivo Kečkeš, liječnik i prosvjetitelj, Kalman Mesarić, književnik i dramaturg, Ivan Glavina, pučki pisac i Miroslav Milinović, književnik.
Sljedeći dio ove svečanosti je obilježavanje Dana grada Preloga. Ovdje bit će prijavak povijesne postrojbe Zrinske garde Čakovec. Danas ovom prigodom Dana grada Preloga prijavak će primiti ministar pravosuđa i uprave u Vladi Republike Hrvatske, gospodin Ivan Malenica. Gardo, po, zo, zavlju! Hvališ! Počasni pozdrav, kade, zno! Gardo Zrinska, pozdrav hrvatskoj domovini! Na viko živi! Ti zire pošteno! Sablju! Zemi! Gardisti, pozdrav domovini! Pozdrav! Na mjestu, odbor! Posljednji dio ove svečanosti biti će ovdje otkrivanje ovog spomenika prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. Franjo Tuđman rođen je 14. svibnja u zagorskom mjestu Veliko Trgovišće godine 1987. svoje dugogodišnje ideje o nacionalnom pomirenju i jedinstvu hrvatskog naroda te stvaranju hrvatskog nacionalnog demokratskog pokreta počinje širiti i poticati među hrvatskim iseljenicima. Kad mu je vraćena putovnica, najprije putuje u Kanadu, zatim u SAD, Njemačku, Švedsku, Austriju, okupljajući istomišljenike, osmišljava politički program usmjeren ka stvaranju hrvatske države. Poštovane gospođe i gospodo, poštovani uzvanici, dragi građani grada Preloga, cijenjeni branitelji. Radostan sam što vas mogu pozdraviti u ime Zrinske garde Čakovec, koja je zajedno s vašim gradom Prelogom postavila spomenik onome koji je zapalio svjetlost u srcima mnogih naših sugrađana koji su kao branitelji krenuli u obranu i borbu za samostalnu i slobodnu Hrvatsku. Spomenik njezinom prvom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. Spomenik otkrivamo povodom 25. obljetnice otkako je Prelog postao gradom 20. godišnjice osnivanja i djelovanja Zrinske garde koja od prvog dana svojih djelovanja uspješno surađuje s gradom i građanima Preloga. Kada je Ministarstvo hrvatskih branitelja početkom 2019. godine raspisalo natječaj za programe promicanja vrednota Domovinskog rata, Zrinska garda Čakovec prijavila se na natječaj jer je upravo jedna od njezinih stavka i zadaća očuvanje i promocija vrednota Domovinskog rata. Prijavljenim projektom želio se postaviti brončano poprsje prvog hrvatskog predsjednika i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske na području grada Mursko Središće, gdje smo spomenik postavili prije godinu dana i ovdje u Prelogu, gradu Prelogu i njegovim građanima u znak zahvalnosti za 20-godišnju uspješnu suradnju, a posebno hrvatskim braniteljima koji su se za vrijeme Domovinskog rata na različite načine žrtvovali za slobodnu, samostalnu i neovisnu Republiku Hrvatsku, koji je nakon stoljetnih težnji iznjedrio tadašnje državno vodstvo na čelu s doktorom Franjom Tuđmanom, uz dovoljno poznate riječi sve za Hrvatsku, Hrvatsku ni za što. Podizanje spomenika doktoru Franji Tuđmanu, kao vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga Republike Hrvatske, na čiji su poziv hrvatski branitelji ostali sudionici Domovinskog rata s područja Međimurja, krenuli oslobađanje i obranu domovine, omogućit će njihovo okupljanje, ali i okupljanje svi drugi građani Hrvatske od ovog spomen obilježja u pojedinim prigodama, kako bi uz gesto Zrinske garde na vikom živi zine pošteno doprinijeli zaštiti dostojanstva, časti i ugleda svih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, te bi se tako nastavilo promicanje vrednota Domovinskog rata i podigla razina osviještenosti šire javnosti o Domovinskom ratu, kao i njezina pozitivna utjecaja na percepciju o vrednosti samih branitelja, njihove uloge i značaja u današnjem društvu i vremenu. Spomenikom bi se ujedno demontiralo
povremena teza u Hrvatskoj od mora do Drave, a Zrinska garda je i tome vodila računa, pa je Hrvatskom saboru predala poticaj za izmjenu državne himne Republike Hrvatske, Lijepa naša domovina, na način da se dio stija Teci Dravo Savo Teci promijeni i da bi glasio Muro Dravo Savo Teci. I nadamo se da će saborski zastupnici prihvatiti naš prijedlog da naša najsevernija granična rijeka Mura uđe u himnu i da će prvo izvođenje takve promjene himne biti upravo kod nas u Međimurju, jedino Međimurci su prvi susjedi i Mure i Drave. Autor spomenika dr. Franje Tuđmana i akademski kipar Nikola Budrak iz Varaždina, čije su umjetničke ruke oblikovale ovo prekrasno poprsje, a koje nije moglo biti nalazčan na ovom otkrivanju jer je poslano boravio na zemstvu i to već dulje vrijeme. Ulijevanje spomenika u broncu korištene su čahore i streljeva koje koristi Hrvatska vojska, što je jedna simbolična poveznica između naših branitelja i Hrvatske vojske, koje je svoje djelovanje započelo pod vodstvom dr. Franje Tuđmana. Zahvaljujem Ministarstvu hrvatskih branitelja, Ministarstvu obrane, gradu Preloku, gradonačelniku gospodinu Ljubomiru Kolareku i vijećnicima gradskog vijeća na suradnji i pruženoj pomoći u ostvarenju ovog projekta. Uvjeren sam da ćemo se svi ponositi ovim spomenikom koji danas otkrivamo. Svim građanima i građankama 25-godišnje grada Preloga čestitam Dan grada sa željom da i dalje uspješno napredujete na svim područjima u zaštitu vašeg nebeskog patrona Svetog Nikole biskupa. Veselim se našoj daljnjoj suradnji uz gestu Zrinske garde koja je za svakoga, a koristimo ga u svim prilikama i neprilikama. Na vijeku živi, ki zgine pošteno. Poštovani hrvatski branitelji, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas ovdje na trgu Svetog Jakuba. U svojoj svrsnoj aleji velikana danas Prelog slavi svoj dan, dan grada Preloga, u spomen na prvo spominjanje Preloga daleke 1264. godine. Ovdje na ovom prostoru nalaze se spomenici Nikole Zrinskog-Sigetskog, bana Josipa Jelačića, Stjepana Radića te blaženog Alojzija Stepinca. Na ovom prostoru će svoje mjesto danas dobiti spomen prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu. Temeljići svoju politiku na svim progresivnim naprednim tradicijama suvremene hrvatske povijesti i suvremene hrvatske politike, uprkos preprekama i teškoćama unutar Jugoslavije i uprkos nesklonoj međunarodnoj zajednici, hrvatski narod vodi prema ostvarivanju svojih tisućuljetnih snova. Na kraju moram zahvaliti Zrinskoj gardi Čakovec na suradnji u podizanju ovog spomenika, čiji je autor likovni umjetnik Nikola Budrak. Također, zahvaljujem se obitelji Marije Stjepana Hreš, koji su ustupili dio svog prostora za postavljanje ovog spomenika. Hvala. Uz još jednu zahvalu na dolasku ovdje, sve vas okupljene pozivamo i na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Preloga uz naravno dodjelu tom prigodom i javnih priznanja grada Preloga za 2022. godinu koje će započeti i za 18 sati u Domu kulture grada Preloga. Bila, bila kao nosi.
Otkud si ti dok te neko pita? Lepo je reći s priloka. Tam se niko ne skita. Svi jani druge radi imaju, Božeka i puno delati. Svi to štimaju. Sloga i pravda prave su farbe našeg grada. I zato, dragi prilog, svi te od malih nogu imaju rada. Poštovani gosti, dame i gospodo, drage priločanke, dragi priločanci, dobra vam večer i dobrodošli. Dobrodošli na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Preloga, grada koji se prvi puta spominje daleke 1264. godine. Nizom događanja danas je grad Prelog obilježio svoj dan. U prijepodnevnim satima obiđena su neka od gradilišta na području Preloga, ulica Ivana Meštrovića, područje aglomeracije Donja Dubrava, Marina Prelog, otvorena je integrirana sunčana elektrana dječjeg vrtića Fiolica. Prije ove svečane sjednice služena je i sveta misa u župnoj crkvi Svetog Jakoba, otkriven je spomenik prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, a prijavak Zrinske garde Čakovec predan je ministru pravosuđa i uprave gospodinu Ivanu Malenici. Večeras ćemo čuti o Prelogu, o njegovoj povijesti, sadašnjosti i budućnosti. U drugom dijelu svečane sjednice dodijelit će se i javna priznanja grada Preloga za ovu godinu. Posebno danas ovom prilikom među nama pozdravljam izaslanika predsjednika Sabora Republike Hrvatske, saborskog zastupnika, ujedno i gradonačelnika grada Mursko Središće, gospodina Dražena Srpaka. Izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske te ministra pravosuđa i uprave, gospodina Ivana Malenicu. Saborskog zastupnika gospodina Sinišu Jenkača, ujedno i gradonačelnika grada Novi Marof. Pozdravljam državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede gospodina Tugomira Majdaka. Zatim savjetnika ministra hrvatskih branitelja gospodina Marka Ratkovića. Predsjednika uprave HAMAK Bikro gospodina Vjerana Vrbanca. Predsjednika uprave Hrvatske banke za obnovu i razvitak gospodina Hrvoja Čuvala. Zatim predsjednika Županijske skupštine Međimurske županije gospodina Dragutina Glavinu. Zamjenika župana Međimurske županije gospodina Josipa Griveca. Isto tako, drago nam je da su ovdje među nama i gradonačelnica grada Čakovca gospođa Ljerka Cividini. Zatim gradonačelnik grada Ludbrega gospodin Dubravko Bilić. Načelnici brojnih nama prijateljskih općina ovdje iz naše Međimurske županije, naši dragi susjedi, također i načelnici općine Cernik, predstavnici grada Mali Lošinj, naši dragi gosti iz Slovenije, iz općine Puconci. Pozdravljam i ovdje predsjednika Hrvatske zajednice inovatora gospodina Miljenka Šimpragu. I na kraju naše domaćine sa gradonačelnika grada Preloga gospodina Ljubomira Kolareka. Zatim predsjednika gradskog vijeća grada Preloga gospodina Đuru Ujlakija. Te zamjenika gradonačelnika grada Preloga gospodina Zdravka Kvakana. Pozdravljam i sve vijećnike gradskog vijeća grada Preloga, članove Županijske skupštine Međimurske županije, predstavnike ustanova i poduzeća s područja grada Preloga i Međimurske županije, predstavnike susjednih međimurskih općina, predstavnike i članove Matice Hrvatske Ogranak Čakovec te Družbe braće Hrvatskog zmaja, predstavnike i članove povijesne postrojbe Zrinska garda Čakovec, zatim predsjednike i predstavnike mjesnih odbora s područja grada Preloga te predstavnike udruga s područja našega grada, te predstavnike klera, a ovdje u Prelogu posebno našeg prečasnog župnika Antuna Hoblaja. Na početku društvo Naša djeca Prelog za rođendan gradu odlučili su pokloniti jednu pjesmu koju je autorica, predsjednica društva Sanela Horvatić, izvela ju je mlada dama Hana Horvat. A mi ćemo u nastavku čuti još malo glazbe. Naše glazbene gošće danas su članice pjevačkog zbora grada Preloga. Njihova je voditeljica, gospođa Martina Rodiger.
Ujedno vas i pozivamo na njihov božićni koncert sljedeće nedjelje, 11. prosinca, ovdje u Domu kulture grada Preloga. Thank you.
Svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Preloga otvorit će predsjednik Gradskog vijeća grada Preloga, gospodin Đuro Ujlaki. Dobar večer, pozdrav još jednom svima, poštovane dame i gospodo. Otvaram svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Preloga. Pošto su već gotovo svi pozdravljeni, ja ću samo ukratko pozdraviti ministre, državne tajnike, saborske zastupnike, predstavnike županije, gradonačelnike, dogradonačelnike, načelnike, predstavnike crkve, pročelnike i dužnosnike i gradskih odjela, sve nagrađene, goste, prijatelje grada Preloga. Pozdravljam svoje kolege vijećnike u gradskom vijeću te predstavnike medija koji prate rad vijeća i događanje u gradu. Čast mi je što vas mogu pozdraviti kao predsjednik gradskog vijeća. Gradsko vijeće grada Preloga u periodu od godinu dana, od prošle svečane sjednice do danas, održalo je 5 sjednica te donijelo i odslušalo 77 odluka, 5 programa, 7 izvješća, 7 zaključaka, jedne izmjene i dopune proračuna, 2 plana, godišnji plan razvoja sustava civilne zaštite i plan rada gradskog vijeća, jednu godišnju analizu stanja sustava civilne zaštite na području grada Preloga i proračun s projekcijama. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća najvažnija točka bila je donošenje proračuna grada Preloga za 2023. godinu. Prema donesenom proračunu ukupni prihodi i primici proračuna grada Preloga za 2023. godinu planirani su u iznosu od 8.194.500 eura ili 61,5 milijuna kuna. Zahvaljujem svima koji su sudjelovali u kreiranju proračuna, izvješća i odluka, gradskim dužnosnicima, pročelnicima, vijećnicima koji su sudjelovali u njegovu izglasavanju, te onima koji će učestvovati u njegovu provođenju. Tokom prošlih, pa tako i ove godine, donesene su mnoge odluke koje doprinose poboljšanju i podizanju kvalitete života ljudi koji žive i rade na ovom prostoru, ali smatram da moramo stalno raditi na tome. Grad Prelog, zahvaljujući svom žilavom gospodarstvu, marljivošću i ambicioznosti ljudi koji žive i rade na ovom području, uspijeva se i dalje razvijati unatoč nedaćama koje su nas zadesile posljednjih godina. Razvoja i napretka ne bi bilo bez razumijevanja vlade i najviših razina vlasti prema ovoj sredini, poduzetnika koji ovdje ulažu kapital, te ljudi koji žive i rade na ovom području. Zato vam svima skupa veliko hvala na pomoći u razvoju grada. Koristim priliku da i ove godine podijelim s vama neka naša razmišljanja, nastojanja i smjer u koji bi trebali ići sljedećih godina. Iza nas je još jedna godina u kojoj smo popunili industrijske zone. Nastavljamo širiti i modernizirati naše gospodarske kapacitete kako bi stvorili uvjete da privređujemo što više i zarađujemo više. Razvoj i porast standarda života povlače za sobom potrebe za energijom, a porast cijene energenata utječe na troškove života i rada. Prateći kretanje u društvu i ponašajući se u maniri dobrih gospodara, te želeći smanjiti troškove, grad Prelog i mnogi naši poduzetnici odlučili su se na krovima svojih kuća i gospodarskih objekata postaviti solarne panele za proizvodnju vlastite energije. Već pred godinu dana donijeli smo odluku o sufinanciranju projektne dokumentacije za ugradnju solarnih elektrana nad privatnim kućama naših građana. Nade polažemo i u geotermalni izvor na našem području, snage 16 MW električne i 78 MW toplinske energije. Gradnja manjih energana na kojima bi se mogla proizvoditi energija iz otpada također bi doprinjela energetskoj neovisnosti. Time bi osigurali potrebe za energijom iz zelenih izvora, a ovo bi bio doprinos grada Preloga, zelenoj tranziciji društva. Dokazujući da razvoj i zaštita okoliša mogu ići ruku pod ruku, po čemu su grad Prelog i poduzeće Prekom već duže vrijeme poznati u cijeloj Hrvatskoj. U okvirima naših mogućnosti pokušavamo odlukama i mjerama, ne zanemarivajući razvoj, pomoći i gospodarstvu i pojedincu. U vrijeme eskalacije korona krize smanjili smo komunalni doprinos za gospodarstvo, donijeli program demografskih mjera za rješavanje stambenog pitanja mladih obitelji na području grada. Gradimo zgradu po programu društveno poticane stanogradnje. Sufinanciramo boravak djece u vrtićima, školama, fakultetima. 18% proračuna ulažemo u predškolski i školski odgoj. Promjenom prostornog plana kreiramo novi životni prostor na području grada. Za daljnji razvoj bit će nam potrebna i kvalitetna infrastruktura.
Zato se nadamo da ćemo započeti izgradnju sjeverne zaobilaznice, te sustav odvodnje otpadnih voda realizirati u što kraćem razdoblju. Gradsko vijeće na svojoj posljednjoj sjednici donijelo je i odluku o dodjeli javnih priznanja za 2022. godinu. Danas ćemo dodijeliti nagradu za životno djelo, grbove grada Preloga te plakete grada Preloga. Svim dobitnicima priznanja čestitam i zahvaljujem na radu za boljitak grada Preloga. Zahvaljujem se i svim članovima gradskog vijeća na suradnji, na kraju smo kalendarske godine te svima vama. U svoje osobno ime, te u ime svih članova gradskog vijeća grada Preloga, želim blagoslovljen Božić i uspješnu novu godinu, a svim Nikolinama i Nikolama sretan imendan. A sada dajem riječ i pozivam za govornicu gradonačelnika grada Preloga, gospodina Ljubomira Kolareka. Hvala lijepa, predsjedniče gradskog vijeća, poštovani izaslaniče predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministre Malenica, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, gospodine Srpak, zamjeniče župana, saborski zastupnici, dragi prijatelji gradonačelnici, načelnici prijateljskih općina, poštovani predstavnici klera, pogotovo župniče Hoblaj, poštovani hrvatski branitelji, uzvanici, drage sugrađanke i sugrađani. Dozvolite da vas najprije pozdravim u ime grada Preloga i svoje osobno ime i dobrodošli u grad Prelog koji ove godine obilježava 58 godina od prvog spomenjena imena, kao i 25 godina kada je Hrvatski sabor dodijelio Prelog status grada. Kroz sve ove godine Prelog je bio i ostao sjedište ovog kraja, ovog donjeg dijela Međimurja, ne silom, ne bahatošću i arogancijom, već sa jednom poniznošću, prijateljstvom i otvorenošću prema svima onima koji dolaze u naš grad. Razvoj grada u posljednjih 25 godina je zaista ogroman. O tome govore brojke. Veličina našeg proračuna, broj zaposlenih u Prelogu, a mnogo govore i slike na ovom ekranu iza mene, koje pokazuje one najveće i najvažnije stvari koje je Prelog ostvario posljednjih godina. Neću puno govoriti o ovoj godini, kroničari će to pokazati. Kraj godine i prilika je da nabrojimo one najvažnije stvari, ali i meni prilika da se zahvalim svima vama koji mi pomažete u vođenju ovoga grada i služenju svim njegovim stanovnicima, jer upravo to je moja želja, služiti, biti na usluzi, pomoći svakom građaninu. Ne uspijevam uvijek u tome, ali moja vrata i vrata uprave grada Preloga u svakom trenutku otvorene su za svakog naših stanovnika i njegove probleme. Moram zahvaliti svim zaposlenicima uprave grada Preloga, ljudima koji vode naše gradske tvrtke, svim zaposlenima u tim tvrtkama, svim gospodarstvenicima, predstavnicima javnih službi, javnih poduzeća, institucijama koje djeluju na području grada, naravno članovima vijeća mjesnih odbora. Pogotovo se zahvaljujem gospodarstvenicima koji nam pomažu da možemo ispuniti sve želje i sve planove. Ovdje treba i ovom prilikom ponoviti da samo naselje Trevog broji blizu 5000 stanovnika, a vjerujem da ćemo otprilike isto takav broj zaposlenih imati na području grada. Zahvaljujem se i Međimurskoj županiji, ministarstvima, državnim institucijama sa kojima dobro surađujemo. Zahvaljujem se i svojoj obitelji, supruzi Željki,
čerki Teni, koja me puni energijom i njezine riječi, tata, kad bu zosil doma, to me nosi. Hvala njima. Malo me emocije ovoga peru, oprostite. Iskreno i iz srca čestitam svim dobitnicima javnih priznanja. Naročito, iako ne bih smio otkriti sve dobitnike, jedno priznanje ističem posebno. Svojih 47 godina života Božjeg puta posvetio je gradu Prelogu i posebno zahvaljujem župniku Antonu Hobljevu i svim ostalim dobitnicima, zahvaljujem na njihovim doprinosima razvoju Preloga, da im ova priznanja budu potreb za daljnji rad. Na koncu konca, kako mnogo puta na kraju mise naš župnik zna reći, moram spomenuti neka imena koja zadnjih dana donose radost, veselje i ponos svima nama. A to su Livaković, Juranović, Barišić, Lovren, Modrić, Kovačić, Perišić, Perišić, Kramarić, Petković, Livaja, Lasić, Majer, Budimir, Pasolić, svi drugi na čelu sa našim izbornikom Zlatkom Dalićem. Nisam zaboravio, ali nisam ni nabrojio onog našeg najboljeg, Joška Gvadriola. I sigurno je svima ostala osjećana slika kad je posle utakmice Belgijom išao zagrliti svoju mamu. Ali njegova mama vuče porijeklo iz Preloga, iz jednog našeg kvarta, dobro znanog, gospodarski i sportsko Solare. I zato svima njima dajemo pozdrav iz Preloga da nas barem na isti način oraspolože u petak kako su to jučer napravili. Svim Nikolinama i Nikolima želim sretan imendan. Svim stanovnicima grada Preloga sretan dan grada, a svima vama, evo, nalazimo se u vrijeme Adventa. Želim da se u vrijeme Božića u krugu svojih obitelji osjećate najbolje, da Božić dočekate na radostan i sretan način, da napunite energiju, akumulatore za novu 2023. godinu, u kojoj vam želim prije svega obilja zdravlja, sreće, mira i dobra. U nastavu pogledajmo novi prilučki dnevnik. Hvala. Svim priločankama i priločancima daje se na znanje da se danas održava velika parada, a radi proglašenja Priloga varošom ili ti gradom. Daje se na znanje, daje se na znanje, da Prelog grad postaje. Da, da, tako je to bilo prije 25 godina, kada je zastupnički dom Sabora Republike Hrvatske Prelogu dodijelio status grada. Svašta se u našim životima desilo u tih 25 godina, a što se sve desilo Prelogu, prate kroničari njegovih zbivanja. Među njima i ekipa Priločkog dnevnika. Novi Priločki dnevnik upravo počinje. Krećemo! Poštovani gledatelji Priločkog dnevnika, dobra vam večer. I ove godine se radilo puno na području grada Preloga.
Uređuju se ulice, izgrađuju pješačko-biciklističke staze, dječja igrališta, raste stambena zgrada iz programa poticane stanogradnje. Imaćemo i meteorološku stanicu. Izgradnja aglomeracije Donja Dubrava u naseljima Cirkovljan, Draškovec, Hemuševec, Čukovec i Oporovec jedan je od najvećih projekata trenutno na području grada Preloga. Čehovec je uređen već prije nekoliko godina, a ove godine između Preloga i Čehovca izgrađena i javna rasvjeta. Mi ćemo za početak našeg priločkog dnevnika upravo prema Čehovcu. Prije nekoliko godina, 2017. godine, Čehovec je postao jedno od najljepše uređenih mjesta uopće u Međimurskoj županiji. Ove godine ponovno se radilo i u Čehovcu, prije svega izgrađena ova javna rasvjeta do Čehovca. Bila je jedna prekrasna nova manifestacija za koju se nadamo da će se nastaviti u Čehovci prekovačnici. Pa ćemo predsjednika mjesnog odbora Čehovec, Matiju Strahiju, upitati prije svega koliko je zadovoljan ponovno eto, nekim novim stvarima u Čehovcu. Već nekoliko godina za Čehovec svaka godina iznimno je izazovna. Evo ove godine u Čehovcu je bilo održavala su se mnoga događanja, a pamtit ćemo znači po prvoj međunarodnoj manifestaciji u potkivanju konja u kojoj su sudjelovali natjecatelji iz Italije, Slovenije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, naravno iz naše lijepe naše. Bila to jedna lijepa cjelodnevna manifestacija koju je posjetio mnogi broj posjetitelja i koji je dobio jednu pozitivnu kritiku. Evo ja mogu reći da je Čehovec, Prelog, Čavljani i Preločanci dobili su jednu lijepu šetnicu. Ja ju još zovem da je to jedna kardio šetnica. Da će evo mnogi rekreativci iskoristiti za noćnu šetnju i rekreaciju. Evo ovim smo pokazali da grad Prelog brine i mnogo ulaže u naše mjesto Čehovec kao i ostala mjesta koja spadaju pod područje grada Preloga. Evo sljedeće godine krećemo sa daljnjim projektima i mislim da će nam 2023. godina biti iznimno izazovna. Gradonačelniče, eto čuli smo pohvalu iz Čehovca od strane jednog od predsjednika mjesnih odbora. Zapravo i vaš nekakav moto je ravnomjeran razvoj svih naselja na području grada Preloga. U ovom trenutku možemo reći da taj razvoj, odnosno uređenje naselja, dobrim dijelom ovisi i o aglomeraciji Donja Dubrava. Pa tako, evo, prošle ove godine na području grada Preloga obavljaju se radovi na aglomeraciji Donja Dubrava, to je gledano sa financijske strane najveći do sad projekat težak preko 180 milijuna kuna. Znači pet naselja, Čukovec, Oporovec, Draškovec, Semuševec i Cirkuljan, gdje se radi aglomeracija, ali uz aglomeraciju uređuje se cestovna infrastruktura. Hvala vam lijepa, a mi ćemo za gledatelje priločkog dnevnika odraditi jedan kardio trening do Čehovca i provjeriti kako funkcionira javna rasvjeta. Ovu godinu u svijetu obilježio je rat u Ukrajini. Nakon ruske agresije, mnogi su Ukrajinci sigurnost potražili u drugim zemljama. Među državama koje su im pružile utočište i omogućile nastavak života bez zračnih uzbuna i granatiranja, našla se i Hrvatska. I grad Prelog postao je bogatiji za nove sugrađane. Na području grada već od prije žive i strani radnici, pa se može reći da je Prelog danas multikulturalni grad koji nudi dobrodošlicu svima. Dobar dan! Kako si? Dobro. Pošli na kafu? Da, idemo. Jedan od najmasovnijih turističkih događaja u povijesti grada Preloga bio je festival balona, koji je ovog ljeta održan po prvi, ali ne i zadnji puta. Tisuće posjetitelja okupirale su prostor Preloške marine kako bi uživali u balonima na vrući zrak, a neki su imali priliku i provozati se i razgledati ovaj dio Međimurja iz ptičje perspektive. O turizmu u Prelogu, festivalu balona, razgovarali smo gdje drugdje nego na našoj marini. Ovoga puta nismo u ptičoj perspektivi, nego smo čvrsto na zemlji. Ovaj prostor ovdje iza nas bio je ove godine pun ljudi, kao mnogi kažu, nikad do sada. Radilo se o festivalu balona. Sa nama je jedan od organizatora festivala balona,
možemo reći čak i idejni začetnik uopće toga ovdje u Prelogu, Krešimir Biškup. Festival balona je nešto jedinstveno u Hrvatskoj, pa ja bih čak rekao i ovoj regiji. Iako je to najstarija letjelica koja postoji poznata čovjeku, evo upravo je nadvršao nekih 350 godina od postojanja, balon je konstantno atraktivna stvar. Festival balona sam po sebi ima smisao, ima potencijal. Vidjeli smo da su bili ovdje ljudi iz Potegu, iz Splita, iz Rijeke, iz Osijeka, ali i mnogobrojni stranci. Manifestacije same po sebi daju određenu draž, određenu punoću već predivnoj lokaciji i možemo reći da su i piloti, ali i posjetitelji bili iz oduševljeni lokacijom. Prelog kao destinacija nije toliko poznat, a nudi možda i najviše od svih u Međimurju. Imamo predivno jezero, predivne su tu i šume okolo. Iz jedne perspektive koja je iz zraka, iz ptiče perspektive, iako smo čvrsto na zemlji, to izgleda predivno drugačije, pa ja bih čak rekao i čarobno. Možemo očekivati da ovo sa vremenom preraste u pravi aeromiting svojevrsni, da tu ne budu samo i baloni, da uključimo kvalitetno i zmajare i padobrance, neke druge oblike letjelica, ali možda i plovidba na samoj rijeci, da bude i atraktivno kombinacija balonaštva i možda jedrenja. Znači, jedna i druga su aktivnost koja koriste vjetar, tako da možemo samo biti veći, bolji i jači i da Prelog u dogodno vrijeme postane i centar balonaštva u Hrvatskoj. Petra Bobić, direktorica je turističke zajednice grada Preloga. Eto, posljednjih 2-3 godine, možemo reći, u Prelogu se polako pojavljuju neke nove manifestacije koje daju Prelogu i zapravo cijeloj ovoj ponudi jedan regionalni karakter. Festival balona, fletni i stekli. Prelog jest već, to vi uvijek kažete, jedno turističko središte, a koliko s takvim manifestacijama može Prelog se još više proširiti? Što zapravo takve manifestacije znače za Prelog i njegovu ponudu? Prelog je uvijek bio jedno središte u Donjem Međimurju što se tiče društvenog života i turističkih događanja, što je zapravo posljedica dugogodišnjeg rada naših ugostitelja, ali i ostalih subjekata koji se posredno ili neposredno bave turizmom. A sada ova veća događanja, oni su zapravo proširivanje naše ponude i izlazak na hrvatsko tržište, ne samo tu regionalno tržište. Znači da ljudi iz cijele Hrvatske dolaze k nama i da nas se uvrsti zapravo u nekakvu ljestvicu, nekakav popis zanimljivih turističkih događanja. Smještaj je na neki način, kad dolazi toliko ljudi, i postoji mali problem, nema ga dovoljno. Tako je, nema ga dovoljno i zato uvijek jako dobro surađujemo i sa susjednim općinama koje nude smještajne objekte, poput hotela Kralj, odnosno surađujemo s Donjim Kraljevcem, ali i sa Donjim Vidovcem, sa hotelom Golf. Dobro je to što su neki naši ugostitelji, hotelijeri, krenuli zapravo u proširivanje svojih kapaciteta, poput hotela Panorame, tako da, evo, mogu reći sada u krajem 10. mjeseca 2022. godine, ponosno mogu reći da smo čak i premašili rekordnu 2019. godinu po posjećenosti, odnosno po noćenjima i dolascima u gradu Prelogu. U našoj šetnji Marinom stigli smo i do direktora tvrtke Marina, gospodina Nevena Hercigonje. Eto, gospodine Hercigonja, ovaj prostor je posljednjih, pa ajmo reći, nekoliko godina, zapravo iz vikenda u vikend, postao sve omiljenije izletište, ne samo ljudi iz Preloga, nego i iz cijeloga Međimurja. Možemo sa zadovoljstvom reći da u proteklih 9 godina, koliko radi tvrtka Marina Prelog, da je ovo vlasništvo grada Preloga, da smo revitalizirali prostor inundacije na jezeru Dubrava, koji je postao jedna od najfrekventnijih turističkih točki, ne samo Međimurja, nego slobodno možemo reći i turizma, kontinentalnog turizma sjeverozapadne Hrvatske. Evo, kao što ste već naveli, svakog vikenda, ajmo reći ovom ljetnom periodu godine, ovdje svaki prolaznik može vidjeti na tisuće ljudi koji dolaze što u šetnju, što u uživanje prirodom, baviti se sportom, rekreacijom, da li na vodi, da li na suhom, ili jednostavno uživati u lokalnim ribnim specijalitetima i velikoj ponudi ostalog asortimana koji im pružamo na prostoru kafića iza nas. Sa sve većim brojem posjetitelja, sve i veći broj nekakvih manifestacija, događanja koje su, kao što ste vi sad rekli, i ovdje na ovom suhom prostoru, ali i na vodi, eto, pogotovo ovog ljeta. Evo, ove godine imali smo nekoliko navrata i dane otvorenih vrata, tu je tradicionalna utrka lov na labuđe peru u organizaciji lokalnog nautičkog kluba, imali smo i prvi Dragon Boat Kup grada Preloga, tako da, evo, radimo na tom području i vjerujem da ćemo u doglednim narednim godinama još više popularizirati ovaj prostor. Interesa ima
iz šireg prostora. Tu je i Veslački savez grada Zagreba i Kajakaški savez i tako dalje. Tako da evo očekujemo u bliskoj budućnosti da ćemo se imati čime pohvaliti i što se tiče i službenih utrka i natjecanja na prostoru jezera. Gornje Međimurje se često spominje kao nešto dobro i nešto najbolje što se tiče turizma u Međimurju. Zapravo tamo je jedna lijepa priča i napravljena zajedno sa toplicama Sveti Martin na Muri. Imali Prelog i Donje Međimurje, zapravo prije svega Donje Međimurje, šanse kakve ići nekakvim tim putem? Gornje Međimurje je još uvijek generator razvoja međimurskog turizma, no međutim, da bi Međimurje i dalje s ponosom nosilo vrlo prestižnu titulu najuspješnije hrvatske destinacije održivog turizma i dodatno obogatilo svoju ponudu, od izuzetne su važnosti potencijali Donjeg Međimurja, do sada još uvijek nedovoljno iskorišteni. Grad Prelog i Donjomeđimurske općine posjeduju brojne turističke resurse i atrakcije vezane prvenstveno uz prirodne ljepote, uz potencijale rijeka Drave i Mure, povijest, kulturu, tradiciju, lokalnu enogastronomiju. Sve to potrebno je objediniti te kreirati jedinstven, atraktivan i konkurentan turistički proizvod. Tako destinacija Donje Međimurje više neće biti neiskorišteni turistički biser, već novi generator budućeg razvoja međimurskog turizma. Prelog tu vidimo kao nekakav predvodnik. Prelog u svakom slučaju predvodnik. Prelog posjeduje u ovom trenutku već i turističku zajednicu dugi niz godina, profilirao se na turističkoj karti ne samo Međimurja već i šire, ali isto tako sva ona ponuda grada Preloga i njegove okolice mora se povezati sa ponudom ostalih, odnosno susjednih donje međimurskih općina, i samo tako možemo stvoriti jedan cjeloviti jedinstveni proizvod koji možemo ponuditi turističkom tržištu. Poštovani gledatelji, javljamo se s najljepšeg mjesta na svijetu, Priločkoga mora, naše marine. Evo, grad Prelog raspisao je natječaj za zapošljavanje animatora i čuvara ovdje na ovom prostoru novo uređenom sportsko-rekreacijske zone Marina. Za to radno mjesto, piše u natječaju, mogao se javiti svatko, ali uz poznavanje hrvatskog i jednog stranog jezika. Uvjeti su bili još glava žuta poput tikve i velika, noge poput žablji krakova i jedno oko. Na natječaj je stigla samo jedna prijava. S nama je novi animator i čuvar Marine, gospodin Pesjanek. Gospodine Pesjanek, jeste vi očekivali ovako slabi odaziv na natječaj? Pa malo me ja iznenadilo, moram priznati. Mislio sam da bi navala za posao u javnom sektoru vekša. Ne znam kaj se to zbiva. Možda najbolje dobiti potvrdu o nekažnjavanju. A strani jezik, koji vi govorite? Pa, međimurski. Tu dalje, u tove Drave, malo koga razme. Dobro, idemo mi na konkretna pitanja. Koji će točno biti vaš posao? Ovak, čekajte da vidim kaj mi piše u ugovoru. Znači, glavni posao mi je animator. Ne znam točno kaj to znači, ali možda nekaj v kancelariji. Pa valjda bom dobil kancelariju. I službenog mobitela. I auto. Koliko sam ja razmel, trebaju nekoga ko bude plašil i tiral ove koji tu koli pecaju bez dozvoli. Drugo, čul sam nekaj kad bom moral i naplaćivati najam ovih tu kućici. A naplaćivao budem i ulaz u javne WC. Za nuter 1 euro, za izlaz 2. Onda ide najam roštilja. 1 euro po minuti. Pa ne, kunda pečeju pileće batke. Mislim da budu rezali šnicline na tenko kaj se bu prek njih vidlo. A čvapčići budu kaj cigaretljini. Za minutu bu sve gotovo. Onda idu ležaljke. Obična plastična 10 euri. A ekološka od Drovske trstike 50. I beach bar bude tu. I tak, vidim da bu puno posla. Nema veze. Glavno da ne moram iti delat v Austriju ili v Njemačku. Što pak bi me i tam zaposli? Za uljku let. Gospodin Pesjanek, želimo vam puno uspjeha na novom radnom mjestu. A još pitanje, za plaću ste se dogovorili? Plaću? Kako plaću? Kaj još bi mi trebali nekaj platiti? U ti bokca, idem odmah nazovem onoga Ribića, Vilima sindikata. Ajda buk! Osim u turizam, ulaže se i u sport.
Pred gradom Prelogom je velika investicija u izgradnju terena sa umjetnom travom u Prelogu, u Parku mladosti. Za projekt pod nazivom Rekonstrukcija pomoćnog nogometnog igrališta faza 1 na natječaju za sufinanciranje izgradnje građevinskog zahvata i opremanje sportskih građevina u 2022. godini kojeg provodi Ministarstvo turizma i sporta, gradu Prelogu je odobreno 624 tisuće kuna. Nakon izvedbe pripremnih radova, igralište sa umjetnom travom postavljat će se u suradnji sa Hrvatskim nogometnim savezom. Trenutno je u tijeku i obnova igrališta u Oporovcu. Uz nogometno igralište u Draškovcu postavljeno je moderno dječje igralište. Za priloški dnevnik pak smo bili u Cirkovljanu, te Josipa Hižmana, dugogodišnjeg tajnika Naprijeda, upitali što se sve napravilo u Cirkovljanu u parku Zdenci. Ove godine smo krenuli sa projektnom dokumentacijom, ishođena je građevinska dozvola za kompletni sportski park i za započeti radove nije bilo teško odabrati kaj nam je najvažnije, najpotrebnije, a to je pomoćni teren, izgradnja novog pomoćnog terena koji će služiti za treninge mlađih kategorija i treninge, u stvari utakmice mlađih kategorija i treninge seniora, jer sad od ove godine se veliki broj kategorija takmiči na našem glavnom terenu kojeg je jako teško održavati i ovim kišnim uvjetima, pa svaka čast i ljudima koji održavaju taj teren u takvim uvjetima. Kategorije koje se natječu trenutno su dvije kategorije seniora, veterani U19, U16, U13 i U7. Radovi trenutno sad na pomoćnom terenu su zasijana je trava, znači izvršen je iskop, nasipavanje tamponskog sloja, nasipavanje humusa, zemlje i znači trava je sad nikla. Postavljena je bazna cjevologija za navodnjavanje koje će u idućoj godini biti završeno i kaj je vezano još uz taj pomoćni teren, biti će napravljena i rasvjeta i ovoga opremljeno golovima i svom opremom koja je potrebna za odvijanje početničke utakmice, utakmice početničke kategorije. Na području grada Preloga djeluju tri škole, dvije osnovne u Prelogu i Draškovcu te srednja škola Prelog. U prošli godinu dana grad Prelog je u osnovne i srednje škole na području grada Preloga uložio blizu milijun kuna. Kroz pomoć roditeljima za nabavu radnih materijala, sufinanciranje nabave radnih bilježnica socijalno ugroženim obiteljima, školske prehrane socijalno ugroženim obiteljima, zatim sufinanciranje prijevoza učenika do škola, sufinanciranje produženog boravka učenika, kao i kroz financiranje radova na uređenju školskog okoliša. Sljedeće minute pak posvećujemo međunarodnom uspjehu učenika, ali i nastavnika srednje škole Prelog. Zgrada srednje škole Prelog nekada je bila dom mnogih od nas, ovdje je nekada bila osnovna škola Prelog, o tome ćemo čuti u što će se ona pretvoriti možda jednog dana, nešto kasnije, a danas u srednju školu Prelog stižu medalje sa svjetskih europskih natjecanja. Ovdje su sa nama Karlo i Ema, odnosno Ema i Karlo, tako je pristojnije, pa ćemo njih upitati gdje su to oni zapravo bili, na kojem natjecanju, gdje su sudjelovali. Evo, bili smo u Italiji, u gradu Senigalija. Tamo smo bili od ponedjeljka do subote i svaki dan se događala razna vrsta natjecanja. Kakva je bila konkurencija? Odakle su bili vaši, ajmo reći, oni protiv kojih ste se borili? Pa bili su iz cijelog svijeta, radili smo u timovima, ali nismo smjeli biti u timu s nekim iz naše države, tako da smo morali komunicirati konstantno na engleskom. Vi ste i sudjelujete u brojnim projektima Erasmus razmjenama. Koliko vam to pomaže u sudjelovanju u ovakvim natjecanjima? Jako, jako puno, zato kaj sam s Erasmusom dobila samopouzdanje u svoj engleski, u komunikaciju s ljudima i zapravo puno toga sam naučila u svojoj struci i jako je dobro iskustvo. Medalje su vam oko vrata. Kakvi su uspjesi bili, kakve su to medalje?
Pa evo, ja sam bio prvi u disciplini dekatlon, što znači 10 boj na hrvatskome, i znači da na jednom tanjuru treba biti 10 različitih komponenti i sve se radi pred publikom. Bila sam treća u svojoj disciplini recepcijskog poslovanja. Morali smo simulirati poslovanje na recepciji, informirati goste, odgovarati na žalbe, primanje gosta, odlazak gosta i sva pitanja koje gost zapravo ima. Srednjoškolsko školovanje polako će ići i kraju. Da li je bilo već kakvi ponuda za posao sad s obzirom na ove osvojene medalje? Pa evo, dobio sam za početak višu školu u Italiji u Palermo. I kad završim tu višu školu, onda prvo moram ići u toplice Sveti Martin zbog stipendije, a dalje kam me život odnese. Dakle, plan je upisati u Palermo školu? Da, višu školu za kuhanje. To je jedna od najboljih škola na svijetu. Pa... Ema, vi? Pa, srednja škola Prelog nam nudi mogućnost da nakon četvrogodišnjeg školovanja možemo ili se zaposliti ili otići na faks. Ja sam odlučila ipak se za faks i planiram studirati na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, studij hungarologije i anglistike. Sjajni su uspjesi učenika srednje škole Prelog i na ovim natjecanjima, ali i na ostalim natjecanjima u kojima sudjelujete, što je zapravo sjajno s obzirom na bazu koju vi imate i susrećete se s puno većim školama koje imaju i puno veći izbor učenika i mogu lakše izabrati one najbolje. Kako tu bazu proširiti, kako privući djecu u srednju školu Prelog? U srednju školu Prelog privući djecu kako i na koji način, mi imamo nacrte za novu školu. Znači, čekamo da se ta škola prošire, da dobijemo nove prostore gdje bi mogli kvalitetnije, bolje napraviti nastavu sa djecom. Naravno da imamo kvalitetu, vidi se i ove medalje koje smo donijeli sa međunarodnog natjecanja, da radimo predano i kvalitetno i da su naši rezultati vidljivi i diljem Europe pokazatelj su svega. Prelog je od vajkada poznat po vrijednim i radišnim ljudima, majstorima, obrtnicima, poduzetnicima i poljoprivrednicima. Nije stoga čudno što je upravo Prelog ove godine bio domaćin i državnog natjecanja u oranju. Soboslikar Dražen Novak iz Preloga izabran je za novog predsjednika Obrtničke komore Međimurske županije. Dodajmo da je tvrtka Kromatik iz Preloga ove godine osvojila zlatnu kunu Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Čakovec, a gradsko komunalno poduzeće Prekom obilježilo je okruglih 20 godina rada. Prekom već godinama zapravo ulaže konstantno u unapređenje sustava gospodarenja otpadom i takvim ulaganjima zapravo je postao lider održivog gospodarenja otpadom u Hrvatskoj, a ne samo u Hrvatskoj nego i puno šire. Prekom je sad prepoznatljiv i na razini cijele Europske unije kao model dobre prakse i uzor drugim gradovima i općinama i u Hrvatskoj i puno šire. Prekom danas ispunjava ciljeve koje Hrvatska ima do 2030. godine. Dakle, 10 godina smo ispred vremena kojeg bi trebali biti i to je svakako pozitivno. To bi se trebalo gledati kao jako pozitivno zato što je kvaliteta života ovdje onda puno bolja. Građani žive u kvalitetnijem okolišu. Sljedeće minute posvetit ćemo razgovoru s gradonačelnikom. Gradonačelnika grada Preloga, Ljubomira Kolareka, za ovaj prilički dnevnik ovoga puta pronašli smo u njegovom uredu. Tu je obično vrlo prometno, gradonačelniče, gotovo cijeli dan ljudi ulaze i izlaze sa svojim brigama i problemima. Pa tako je, zato smo mi tu da jednostavno nas su građani birali i mi moramo služiti građanima i biti isti, odnosno prvi među jednakima. I meni je uvijek drago primiti svakog našeg građanina i ako je moguće riješiti mu ili pomoći riješiti njegov problem, odnosno njegovu brigu. Eto, Dan grada Preloga uvijek pri kraju godine, pa je onda i prilika da na neki način se podvuče crta nad onim što se radilo prošle godine. Što bi vi, događanje je bilo puno, radova je bilo puno, što bi vi posebno istakli za ovu 2022. koja nam polako ide kraj?
Pa 2022. godina, ja ću reći, kao i svaka godina, je iznimno zahtjevna. U pet naselja našeg grada provodi se aglomeracija, izgradnja kanalizacijskog sustava, što za sobom opet vuče i uređenje kompletne infrastrukture, cestovne infrastrukture. Znači, jedna iznimno, ja ću reći, najfinancijski veća radnja godinama koja se nije odvijala na području grada Preloga, preko 180 milijuna kuna, i to je, bez obzira što mi nismo nositelji posla, mi vodimo brigu o tome i naravno da građanima je bitno da smo i mi prvi na dohvat ruke za rješavanje bilo kakvog problema vezano za aglomeraciju. I cilj je vrlo jednostavan, da sva ta naselja izgledaju isto koje izgleda naselje Čehovec, koji je ogledni primjer ne samo za grad Prelog, nego i šire. Moram priznati to da radovi ne idu takvom dinamikom i brzinom kao što je to išlo u naselju Čehovec, ali evo, moram biti zadovoljan, zadnjih mjesec dana to ide puno brže i jedna velika veličina poslova će se odraditi do kraja godine. Izvođači radova imaju rok produženi do 17.2. Nadam se da će i vrijeme poslužiti da se projekat aglomeracije Donje Dubrave na području grada Preloga završi. Naravno, nama je tu najbitnija cestovna infrastruktura i stvarno želimo da svako naselje izgleda lijepo, uredno i naravno ono što je najvažnije, sigurno za promet, jer i veliki je pritisak na promet, pogotovo cestom D20 i pojedinim županijskim cestama zbog vrlo, ja ću reći, dinamične, jake gospodarske situacije, odnosno jako gospodarstvo na području grada Preloga, uključujući tu i općinu Donji Kraljevec, odnosno tvrtke koje jesu i djeluju na području Donjeg Kraljevca, i što nas sve skupa raduje, jer u stvari to gospodarstvo nam osigurava osnovna i najvažnija financijska sredstva za pokrivanje svih osnovnih djelatnosti grada. Znači, tu je predškolski odgoj, osnovnoškolsko obrazovanje, srednjoškolsko obrazovanje, kultura, sport. Tako da mi smo i ove godine završili prošireni dio gospodarske zone Sjever, vrijedan negdje oko 13 milijuna kuna, i s radošću moram zaključiti da su sve parcele ovoga prodane i da će se već iduće godine barem na tri graditi nove proizvodne hale koje će opet zapošljavati nove ljude, i vjerujem da će tom dinamikom razvoj gospodarstva ići i dalje na području našeg grada. Stanogradnja također, eto, ona zgrada POS-a polako ide kraju. Također, eto, ovih dana i gradsko vijeće grada Preloga krenulo je, odnosno prihvatilo je zaključak o prodaji novih gradilišta na jugu. Koliki tu interes očekujete, s obzirom da se i cijena gradilišta malo povisila? Pa mislim da tu ne bi trebalo biti nekakvih problema oko i prodaje i stanova i čestica za individualnu stambenu izgradnju, jer interes je velik. Što se tiče POS-ove zgrade, odnosno neki ljudi su čak i osigurali svoje stambeno pitanje i prije. Čuli smo u našem priločkom dnevniku i u ulaganjima u sportske objekte, čuli smo malo i o srednjoj školi Prelog. Vi često ističete upravo ta ulaganja u obrazovanje, u mlade obitelji, dakle sve te stvari, i tu ostaje to sad pitanje vlasništva nad osnovnim školama na području grada. To je vaša velika želja, ne zbog toga da grad Prelog bude vlasnik nečega, nego zbog toga da te škole, dvorane izgledaju ljepše i bolje. Dobro se sjećam kada smo prije 20 i nešto godina se rukama i nogama borili za novu školu i za novu sportsku dvoranu. Sve smo mi to izgradili uz pomoć i ministarstva i kreditnim sredstvima
koje je grad Prelog isplaćivao na koncu. Predali smo sve to skupa županiji i mislim da bi se mi kao grad puno kvalitetnije, brže i jednostavnije brinuli za uređenje osnovne škole, jer kad pogledamo kako izgledaju naši dječji vrtići, evo, proširit ćemo Draskovski vrtić, ispostavu Draskovec sa dva odjelenja, pogledajte kako izgleda u Prelogu. Mi to želimo jednostavno iskopirati da i naša osnovna škola ima čim kvalitetnije uvjete, a pogotovo sportska dvorana koja je ne da je već u jednom stanju gdje je pod hitno potrebna sanacija, do toga ne dolazi. Mi kao grad, naravno, tu školu i tu dvoranu dolaze naša djeca, maksimalno pomažemo i jednostavno želimo to dignuti na višu razinu, želimo imati stalnu, kvalitetnu jednosmjensku nastavu, produženi boravak i sve ono što ide uz to da rasteretimo roditelje, da djeci bude bolje, jer danas smo u situaciji da nema niti djeda, niti baka koji će paziti tu djecu, jer i oni rade. Znači, situacija se promijenila itekako i to je naš krajnji cilj. Dizati kvalitetu rada i uvjete rada u osnovnoj školi. Informatika, robotika, neke nove discipline u školi koje će te mlade ljude potaknuti na nova zanimanja, moderna zanimanja, visoko plaćena zanimanja i naravno ti ljudi nakon toga izađu iz škole, da se usmjeravaju tamo gdje mogu sebe naći u svojoj budućnosti, a cilj je da se nađu u Hrvatskoj. I za kraj, želje za sljedeću 2023. godinu, dosta toga ste već rekli, dakle aglomeracija uz nju je dosta vezana što se tiče uređenja naselja, što nas još čeka? Pa ja ću reći prije svega, daj Bože zdravlja, mira, planova ima, znači nama je sad prioritet prije svega završiti kompletnu aglomeraciju, krenuti u dogradnju dječjeg vrtića. Naravno, tu je širenje i stambene politike, odnosno popunjavanje grada Preloga iznutra. To je vrlo, vrlo bitno i važno, jer i anuliranje nekih stvari koje su svakodnevne, znači širokopojasni internet, pojačati dječja igrališta, projekat Marina krenuti dalje. Znači, mi osim gospodarstva želimo napraviti taj iskorak u turizmu, kako bi uz turizam i gospodarstvo mogli normalno funkcionirati i pokrivati sve ono što nam je cilj, a to su djeca, mladi i naravno ljudi treće životne dobi, naši umirovljenici koji su itekako dobro organizirani, koji rade i žele se uključivati u rad zajednice, odnosno društveni život grada Preloga. Gradonačelniče, hvala vam lijepa i naravno želimo vam da se želje ostvari. Hvala i vama.
državno natjecanje u Oranju, održano kod nas, bilo je samo uvod u novi veliki sportski poduhvat u gradu Prelogu, koji je, dobro znate, nekad bio poznat po Speedwayu. Doznajemo da će stadion nogometnog kluba Mladost ponovno dobiti kružnu stazu oko nogometnog travnjaka, ovoga puta za utrke traktora. Na autentičnoj, sjajnoj podlozi od ilovače održat će se idućeg listopada utrka za veliku hibridnu nagradu grada Preloga, Grand Prix Zlatni kukuruz. Uključujemo se nakratko na trening traktoraškog kluba Prelog, čiji se članovi već pripremaju za utrku. Poštovani gledatelji, javljamo se uživo s treninga za veliku hibridnu nagradu grada Preloga Grand Prix Zlatni kukuruz, na kojem će se iduće godine natjecati 16 najboljih traktorista iz Hrvatske, Mađarske i Slovenije. Koliko doznajemo od organizatora, očekuje se i dolazak jednog od najboljih europskih traktorista Matjaža Gunca iz Slovenije, te viceprvaka Mađarske Šandora Zoltana na Fergusonu. Ono što bi trebalo biti interesantno za vas, poštovani gledatelji, to je upravo miris plavog dizela, kojeg ovdje ima dovoljno, barem za sat, koji će vam na trenutke podići adrenalin i zasigurno vas ostaviti bez daha. Sa nama je i jedan od pionira Speedwaya u Prelogu, Ivan Gradečak Joc. Dakle, gospodine Joc, kako gledate na povratak jednog natjecanja u brzini u grad Prelog? Pa gledajte, meni je posebno drago da je tradicija Speedwaya natrag krenula, makar u ovom obliku sa traktorima i time. Mi svi znamo da je Prelog postao prepoznatljivi ne samo u Europi nego i u svijetu po Speedwaya, koji je jako atraktivan sport. Meni je posebno drago da mogu spomenuti u ovoj ekipi koja je tu postavljena jednoga vozača koji je godinama trenirao i vozio Speedway. To je Vladimir Vuk. On je nekad imao motor od Speedway motor od 500 kubika, negdje oko 70 konja, a danas je isto takmičar u ovoj ekipi, ali vozi stroj od 500 konja. Priznati da je interes za sponzorstvo vrlo velik. Koliko čujemo, u tijeku su pregovori sa MOL-om, Rimac automobilima, IMT Group i još raznim velikim korporacijama Europe. Željko? Dejan, hvala ti na javljanju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju Priločkog dnevnika. Svako dobro, a ponajprije mir.
U nastavku ove svečane sjednice mi ćemo ovdje za govornicu pozvati naše goste. Prvo ispred prijateljskih međimurskih općina, načelnika općine Donja Dubrava, gospodina Marijana Vargu. Dobro večer, drage priločanke, dragi priločanci, cijenjeni gosti i uzvanici ove svečane sjednice u povodu dana grada Preloga. Sve vas najtoplije pozdravljam u ime svih općina koje gravitiramo ovoj jednoj dobroj i kvalitetnoj sredini, jednoj kvalitetnoj lokomotivi kao što je grad Prelog. Čuli smo u uvodnim riječima predsjednika gradskog vijeća, čuli smo gradonačelnika, a napose eto vidjeli smo u ovome gradskom priloškom dnevniku kaj se sve napravilo, a napravilo se doista puno, tako da mogu reći da smo svi mi koji gravitiramo gradu Prelogu, sve te općine, ponosni što smo evo sastavnica ovog jednog lijepog okruženja koje nam ta lokomotiva grad Prelog pruža. Zahvaljujem se gospodinu Vargi, a za nekoliko riječi zamolit ćemo i zamjenika župana Međimurske županije, gospodina Josipa Griveca. Dobar večer svima. Kaj ve reći nakon ovog prekrasnog dnevnika, riječi mojih prethodnika, nego ono, čestitam, hvala lijepa. No, ipak dozvolite, poštovani ministre, gradonačelniče, sa zamjenikom predsjednice gradskog vijeća, svi ovdje gosti i uzvanici, da ne nabrajam, da nekoga ne ispustim, pridružujem se zapravo već izrečenim pozdravima, te vas najsrdačnije pozdravljam u ime našega župana, gospodina Matija Posavca, u ime predsjednika županijske skupštine, gospodina Dragutina Glavine, u ime Međimurske županije, u svoje osobno ime, i izuzetna mi je čast i veselje biti dijelić ove svečanosti, jer svaka svečana sjednica je itekako važna, jer na njoj se sumiraju rezultati, na njoj je evo rečeno i putem dnevnika, ali i putem riječi predsjednika gradskog vijeća i gradonačelnika puno toga što je realizirano, što je planirano i uspjelo se realizirati, a to je i najvažnije. Također je rečeno i što se planira. I želim svakako, uz čestitke na svemu realiziranom, želim da se i ostvari sve ono što se planira. Projekti. Također, kao što je moj prethodnik, gospodin Varga, spomenuo upravo zajedništvo svih ovih jedinica lokalne samouprave ovog područja i ta suradnja donose itekako velike nove kvalitetne vrijednosti, a Međimurska županija ne samo da želi, nego i dužnost podupirati i naravno cilj nam je svaki kutak Međimurja koji ima svoju specifičnost, svoju ljepotu, upravo spojiti u jednu nisku bisera gdje je sasvim sigurno izuzetno svijetli i grad Prelog. Želim također ovom prilikom čestitati i zahvaliti svima koji će dobiti priznanja jer su uložili dio sebe, dio svog znanja, vještina i vremena na promociju i dobrobit Preloga, ali isto tako samim tim promoviraju i naše Međimurje i Hrvatsku ili iz srednje škole što su donijeli medalje, a ima toga još puno što se može Prelog ponositi. Iza nas je, nažalost, mogu reći, ne baš sjajno razdoblje u smislu ne tako davno započete pandemije, pa nakon toga je našu domovinu su potresli potresi, pa eto, ovaj rat i to sve ima itekako važan i veliki utjecaj na naše živote. I na kraju, kao što je malo prije pjesma rekla, nek vaš Prelog, naše Međimurje i naša Hrvatska nam budu po sredine srca, kak je i pčeljeni jabuki kuščica. Hvala lijepa. Zahvaljujem se gospodinu Grivecu. U nastavku za nekoliko riječi zamolit ćemo i izaslanika predsjednika Sabora Republike Hrvatske, saborskog zastupnika i gradonačelnika grada Mursko Središće, gospodina Dražena Srpaka.
Prelog je predvodnik, ja bih rekao, međimurskog gospodarstva. Primjer je kako treba graditi radna mjesta, kako treba širiti poduzeća, kako treba biti na usluzi zapravo s poduzetnicima, bez kojih u bilo kojem gradu nema ničeg. Znači, čovjek mora dobro živjeti, da bi dobro živio mora zaraditi. Znači, mora imati radno mjesto, mora imati dobro plaćeno radno mjesto i to je sve ono što se u Prelogu već godinama dešava. Drage Preložanke, dragi Preložani, čast mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ime predsjednika Vlade, gospodina Andreja Plenkovića, i u svoje osobno ime na ovoj svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Preloga. Razvoj poduzetništva okosnica je vašega grada, kao što smo vidjeli i u TV Dnevniku, i ne može se zapravo puno lokalnih zajednica pohvaliti takvim poduzetničkim duhom kakvog imamo ovdje. I na tome vam u ime Vlade Republike Hrvatske najiskrenije čestitam. Razvoj lokalne i područne regionalne samouprave ključan je za razvoj Hrvatske i vaš grad i Međimurska županija dobar su primjer kako lokalna zajednica i lokalno poduzetništvo se mogu zajedno razvijati. Vjerujem da ima potencijala za napredak i da ćete se odvažiti i na funkcionalnu suradnju sa drugim jedinicama lokalne samouprave kako bi ovaj kraj bio još razvijeniji i kvalitetniji za život. Ja bih istaknuo da i Ministarstvo pravosuđa i uprave provodi jedan projekt, a to je optimizacija sustava lokalne i područne samouprave. Riječ je o projektu vrijednom 20 milijuna kuna i tim projektom ćemo analizirati i prikupiti sve podatke o kapacitetima jedinica lokalne samouprave. Dakle, formirat ćemo jedan informatički sustav koji će u budućnosti omogućiti svakoj jedinici lokalne samouprave da zahvaljujući toj bazi podataka koju ćemo uspostaviti može analizirati različite indikatore i procijeniti vlastite razvojne potencijale. Paralelno s time, kao što sam i istaknuo, dakle, pripremamo, odnosno u provedbi je i poziv za funkcionalno povezivanje jedinica lokalne samouprave. Taj poziv je vrijedan 100 milijuna kuna, sredstva su osigurana u državnom proračunu i vjerujem da će se ovdje i u okolici grada Preloga naći jedinice lokalne samouprave koje će međusobno se povezati i surađivati na obavljanju određenih poslova, što će zasigurno doprinijeti kvaliteti usluga koje se pružaju građanima. Isto tako, izrazito sam ponosan što imam danas priliku biti ovdje sa vama i na otkrivanju biste prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, državnika, domoljuba i rodoljuba. O njemu je puno toga rečeno, a mnogo ostalo nedorečeno. Svojom vizijom, odlučnošću i ustrajnošću stvorio je temelje moderne hrvatske države. Na tim temeljima svi smo pozvani graditi svaku općinu, grad, županiju naše domovine. Drage vijećnice, drage vijećnici, dragi gradonačelniče, ključna uloga lokalne samouprave je da pruži kvalitetan život lokalnoj zajednici. Lokalna samouprava postoji radi ljudi. Svojim predanim radom u gradskom vijeću i gradskoj upravi postigli ste velike iskorake i omogućili ste svojim sugrađanima da žive u uređenom i ugodnom okruženju. Želim vam u daljem radu da budete razboriti, hrabri i ustrajni u razvoju vlastitih politika. Sretan vam dan grada, a svim Nikolinama i Nikolama želim sretan imendan. Živjeli! I live alone, just goes to show that the blood you bleed is just the blood you know. Love you was I reckless to hell.
Was it obvious to everybody else that I fall? Poklanjali
učinila da očevi ih vole i dam ljubav da im vrate i da mirno žive svoje sate. Jer da sam ja netko, ne bi ljudi život proklinjali, sve bi ruže ženi poklanjali. Kako bi se živjelo i kako bi se voljelo i kako bi dobro bilo. Kako bi se živjelo i kako bi se voljelo i kako bi dobro bilo. U posljednjem dijelu ove svečane sjednice Gradskog vijeća grada Preloga dodijelit će se javna priznanja grada Preloga za 2022. godinu. Dakle, redom ćemo krenuti od plaketa grada Preloga. Dobitnici plaketa grada Preloga ove godine redom su Mješoviti pjevački zbor, Prijatelji Svetog Roka iz Draškovca. Mješoviti pjevački zbor udruge Prijatelji Svetog Roka djeluje u sklopu istoimene udruge. Udruga Prijatelji Svetog Roka osnovana je u rujnu 2008. Rad udruge temelji se na humanitarnom, karitativnom, socijalnom i kulturnom djelovanju u društvu. Ove godine oni su proslavili 10 godina svog djelovanja. Tijekom djelovanja Mješoviti pjevački zbor udruge nastupa na različitim kulturnim manifestacijama vjerskog i svjetovnog karaktera. Najvećim dijelom sa humanitarnim predznakom, bilo na koncertima u vlastitoj organizaciji ili na poziv drugih zborova ili kulturnih udruga. Mješovitim pjevačkim zborom udruge ravnaju i Bodega, gospođa Vesna Tota i Marki Plažeka, kojemu predanim radom, trudom, strpljivošću i upornošću nesebično poklanjaju svoje znanje i vrijeme, te svoju ljubav prema pjesmi i glazbi prenose na članove zbora, koji su sretni i ponosni što su velikodušno i otvoreno srca prihvatili poziv da budu predvodnice i dio ove male zborske obitelji. Dakle, dobitnici plakete grada Preloga prigodom 10 godina rada i postojanja Mješoviti pjevački zbor Prijatelji Svetog Roka iz Draškovca. Plaketom grada Preloga ove godine nagrađuje se i nogometni klub Naprijed iz Cirkovljana i to njihova veteranska ekipa. Još nekoliko godina unutar nogometnog kluba Naprijed djeluje veteranska ekipa kluba, čine uglavnom domaći dečki iz Cirkovljana, pojačani sa nekolicinom igrača iz okolnih mjesta. Prošle sezone osvojili su prvo mjesto u svojoj skupini veteranske lige Međimurskog nogometnog saveza, također osigurali i prvo mjesto u razigravanju za veteranskog prvaka Međimurja, te izborili odlazak u Metković na završnicu nogometnog prvenstva Hrvatske u veteranskoj konkurenciji. U organizaciji putovanja i sudjelovanja na ovom natjecanju pomogli su i grad Prelog, Međimurska županija, Međimurski nogometni savez te brojni prijatelji kluba. Veterani Naprijeda aktivni su u radu nogometnog kluba Naprijed, sudjeluju u raznim akcijama, organizaciji utakmica, organizaciji rada sa mlađim kategorijama nogometnog kluba Naprijed iz Cirkovljana. Dakle, veteranska ekipa nogometnog kluba Naprijed iz Cirkovljana također ovogodišnji dobitnik plakete grada Preloga. Plaketom grada Preloga nagrađuje se i gospodin Mario Blažeka iz Čehovca.
Gospodin Lažeta, mladi hrvatski poduzetnik, njegov otac Josip još se davne 1987. upustio u poduzetničke vode kada je otvorio kućnu radinost za modelarstvo u Čehovcu. Tvrtka je rasla, prerasla u tvrtku JB Modelarija Blažeka DOO, koji danas zapošljava 70-ak radnika. Nakon smrti oca 2016. godine, Mario je stupio na mjesto direktora poduzeća. Zajedno sa svojom majkom Đurđicom i sestrom Dijanom nastavlja voditi ovu dugu tradiciju poduzeća. Kao osoba koja vodi i predstavlja, nastoji biti u svakoj prilici pravedan, objektivan i prijateljski susretljiv sa svima, bilo da su u pitanju njegovi zaposlenici, poslovni partneri ili poznanici. Kada je gužva u poslu, nije rijetkost vidjeti Marija da zajedno sa svojim zaposlenicima stoji bok uz bok na modelu i završno ga obrađuje. Zahvaljujući svom odgoju, obrazovanju, upornosti, poduzetničkom duhu i podršci svoje obitelji, danas uspješno vodi poduzeće koje zapošljava 70-ak zaposlenika te iz godine u godinu bilježi rast i razvoj. Dobitnik plakete grada Preloga, gospodin Mario Blažeka iz Čehovca. Plaketom grada Preloga nagrađuje se i gospodin Miljenko Krušelj iz Preloga. Diplomirani kriminalist i kineziolog, nakon završetka natjecateljske karijere kao vrhunski karate sportaš u karate klubu Varaždin 1995. zajedno s još nekoliko prijatelja osnovao je karate klub Mihovil. Proteklih 27 godina klub postaje prepoznatljiv, možemo reći, brend u našoj sredini. A kroz više od četvrt stoljeća nekoliko stotina članova pohađalo je karate školu pod vodstvom Miljenka Krušelja kao glavnog trenera. Unazad 17 godina odvija se hvale vrijedan kamp pod prepoznatljivim motom jedan više na treningu, jedan manje na ulici, koji nastoji što više stanovnika grada Preloga i okolice uključiti u sportske aktivnosti. Gospodin Miljenko Krušelj, 90. godina, bio izabran za prvog predsjednika zajednice sportskih udruga grada Preloga, a po završetku Domovinskog rata, kao branitelj i kineziolog, organizira i provodi ciljane treninge s hrvatskim braniteljima. Zaposlenik je policijske uprave Međimurske, branitelj u Domovinskom ratu, sudjelovao je u obrani Vukovara te operacijama Bljesak i Oluja, nagrađen brojnim priznanjima i nagradama. Nagrađen i plaketom grada Preloga, gospodin Miljenko Krušelj. Plaketom grada Preloga nagrađuje se i gospodin Marijan Malek iz Čehovca. Gospodin Malek, dugogodišnji je humanitarac, darivatelj krvi. Krv je darivao 103 puta svojim nesebičnim radom, darivao je sebe i kroz rad u hitnoj službi punih 36 godina. U hitnoj službi aktivno je 2 godine radio na ratištu u Domovinskom ratu. Oženjen, otac dvoje djece, školuje se u Ljubljani, nakon toga vraća se zbog odlaska u JNA u mjesto Kraljevo 1976. godine, tada je prvi puta darivao krv. Nastavio je darivati krv povratkom u Sloveniju jer je tamo radio. 1984. godine vraća se u rodno Međimurje, nastavlja redovito darivati krv, otvara se hitna služba u Čakovcu u kojoj radi 36 godina. Dobrovoljni darivatelj krvi je i danas, u vrijeme Domovinskog rata, dakle bio je mobiliziran na Velebitu u službu hitne pomoći za brigadu Rode, te tamo ostao 2 godine. I danas je član HVIDRA-e, aktivno se uključuje u sve aktivnosti mjesta Čehovec, dobitnik plakete grada Preloga, gospodin Marijan Malek iz Čehovca. Ovo su bili dobitnici plakete grada Preloga, a u nastavku dodijelit će se i sljedeća priznanja grada Preloga, javna priznanja za 2022. godinu, a to su priznanja Grb grada Preloga. Grbom grada Preloga tako se ove godine nagrađuje povijesna postrojba Udruga građana Zrinska garda Čakovec. Godine 30. travnja s ciljem očuvanja i promocije povijesne, kulturne i vojne ostavštine hrvatske plemičke obitelji Zrinski, koja je u Čakovcu stolovala od 1546. do 1670. godine, te promocije hrvatske povijesti i kulture kao i vrednota Domovinskog rata. U sklopu udruge djeluje povijesna postrojba koja je jedan od svojih prvih javnih nastupa imala upravo u Prelogu, u odorama iz doba Zrinskih koje su izradile kostimografkinje Hrvatskog narodnog kazališta, a opremljeni su sabljama.
Geslo i pozdrav udruge su riječi koje vrijede za svakoga u svim životnim prilikama i neprilikama. Na vik on živi, ki zgine pošteno. Na poticaj Zrinske garde Hrvatski sabor je u listopadu 2011. proglasio 30. travnja spomendanom Zrinskih i Frankopana u Republici Hrvatskoj, da bi se dan pogibije Petra Zrinskog i Frane Krste Frankopana primjereno i dostojanstveno obilježavao kao simbol žrtve za slobodu i pravdu hrvatskog naroda i hrvatske domovine. Dobitnici grba grada Preloga, Zrinska garda Čakovec. Godina slavila je Zrinska garda Čakovec ove godine, a 20 godina je ove godine proslavilo i naše komunalno društvo na koje smo izuzetno ponosni. Dakle, grbom grada Preloga nagrađuje se i gradsko komunalno poduzeće Prekom d.o.o. iz Preloga. Prekom je osnovan 2002. 2014. izvršena je dokapitalizacija Prekoma od strane donjomeđimurskih općina. Bili su to tada Goričan, Donji Kraljevec, Sveta Marija, Donji Vidovec, Donja Dubrava i Kotoriba. Krajem 2016. grad Prelog prodaje udjele i općinama Belica i Dekanoveca, a krajem 2017. prodaje udio općini Domašinec, te Prekom postaje komunalna tvrtka svih jedinica lokalne samouprave ovog dijela Međimurja. 2018. širenje se nastavlja, pridružuju se općine Martijanec i Poturen, a 2022. obitelji Prekoma pridružuju se i općine Primislavec i Jalževec. Te Prekom sada okuplja 14 jedinica lokalne samouprave s područja Međimurske i Varaždinske županije. Osnovne djelatnosti su zbrinjavanje otpada, pogrebne usluge, dimnjačarska služba te uređenje groblja i javnih površina. Dakle, grbom grada Preloga nagrađuje se i gradsko komunalno poduzeće Prekom iz Preloga. I na kraju posljednja nagrada, posljednji grb grada Preloga, jedno od javnih priznanja grada Preloga, primit će ga gospodin Franjo Ružman. Dodatak imenu i prezimenu bio bi Brko. Ove godine proslavio je 50 godina od svojih prvih slikarskih poduhvata i svo vrijeme djeluje i izlaže u gradu Prelogu. Zaslužan je za osnivanje likovne udruge Donjeg Međimurja Prelog, te za njen dugogodišnji rad u svrhu razvoja likovne kulture i promidžbe u gradu Prelogu. Značajan je međimurski predstavnik naivne umjetnosti. Njegova djela krase institucije i domove diljem Međimurja i šire. Već više od 50 godina, dakle prošlo je, otkako je Franjo Ružman naslikao prve slike uz potporu preloškog učitelja, likovnog pedagoga Vinka Mlinarca, od 1971. godine slika na platnu, dok 1978. počinje slikati na staklu koje je zadržao kao osnovnu podlogu do danas. Naravno, velika je njegova bila ljubav prema glazbi, organizirao je brojne izložbe, likovne kolonije, radionice, piknike za likovnjake i mnoge druge manifestacije. Aktivan je i danas, grb grada Preloga primit će, dakle, odnosno primio ga je, gospodin Franjo Ružman. Ponovit ćemo još jednom dobitnike plakete grada Preloga, redom je Šoviti pjevački zbor Prijatelji Svetog Roka, NK Naprijed veterani, Mario Blažeka, Miljenko Krušelj i Marijan Malek, a grbom grada Preloga nagrađena je udruga građana Zrinska garda Čakovec, gradsko komunalno poduzeće Prekom iz Preloga, te Franjo Ružman iz Preloga. I na kraju ove godine, eto nakon nekoliko godina, dodjeljuje se ponovno povelja počasni građanin grada Preloga. Ove godine na prijedlog povjerenstva za dodjelu javnih priznanja grada Preloga, počasnim građaninom grada Preloga proglašava se prečasni Andur Hoblaj, župnik župe Svetog Jakova, apostola starije iz Preloga.
Treća simbola je zaslužio i nekoliko minuta da pročitam nešto o njegovom životu. Kao što ste čuli, rođen je u Štrukovcu 15. svibnja 1949. u Međimurskoj župi Selnica u obitelji sa sedmero djece, oca Franje i majke Agate, rođene Kutnjak. Uz Antuna duhovno su zvanje odabrali stariji brat dr. Alojzije, istaknuti hrvatski teolog i dugogodišnji profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu i najmlađa sestra Marija, redovnica sestra Hijacinta. Nakon završene osnovne škole i srednje škole, dakle nakon završene osnovne škole, upisuje međubiskupijsko dječačko sjemenište na zagrebačkoj Šalati. 1976. godine imenovan je kapelanom župniku Alojziju Vojvodi u Prelogu, gdje je odmah uz uobičajene aktivnosti posebno započeo intenzivnije susrete s djecom i mladima, pomažući i okolnim starijim župnicima u onodobnom Donjom Međimurskom dekanatu. Mladi je kapelan bio toliko prihvaćen od svih svećenika dekanata da su oni zajednički uspjeli u nekoliko navrata nagovoriti nadbiskupa da ga ne šalje iz njihove sredine na drugu potrebitu župu. Tako je nakon gotovo 7 kapelanskih godina i odlaska župnika Vojvode u mirovinu 1982. ove godine, dakle bilježi se 40 godina, imenovan župnikom u Prelogu. Zbog svoje blage naravi, susretljivosti i posebno vjerodostojnosti, svladavao je sve zaprijeke i rješavao sve probleme na dobrobit župe i župljana te svih preložana. U skoro sad već 50 godina sve zajedno svojeg službovanja ostvario je izuzetne rezultate u širenju vjere i vjerskog života puka. Vjerski život župe Svetog Jakova postao je primjer uspješnog pastoralnog djelovanja među župama Varaždinske biskupije. Uz to veličasni oblaj dokazao se i kao predani graditelj i obnovitelj župnih sakralnih objekata i spomenika. Među ostalim u cijelosti je obnovio župnu crkvu Svetog Jakova, koja predstavlja pravi dragulj paroknog sakralnog graditeljstva u sjevernoj Hrvatskoj. Obnovio je filijalne crkve u Cirkovljanu i Otoku, te dao izgraditi spomen kapelu Svetog Huberta na obali Drave. Na prijelazu stoljeća, veličasni oblaj gradi i uređuje pastoralni dom blaženog Alojzija Stepinca, koji je postao jedan od glavnih središta vjerskog, kulturnog i umjetničkog života Preloga i Donjeg Međimurja. Dao je veliki doprinos osnivanju srednje škole u Prelogu, radu brojnih škola, kulturnih i sportskih ustanova, te niza priločkih društava i udruga. Predan je član brojnih kulturnih i društvenih udruga, Matice Hrvatske, zatim kao Zmaj Štrukovski, Družbe braća Hrvatskog Zmaja, Društva za povjesnicu Zagrebačke nadbiskupije Tkalčić, počasni je član Zrinske garde Čakovec i nekoliko priločkih društava. Počasni građanin grada Preloga, prečasni Antun Hovaj. Dalje uz nas, naša, ja ću reći, nit vodija, naše, kako bi ja rekao, kad je župnik pred toliko godina došao u Prelog, on zna reći da sam bio mali dečec, a sad već ja imam 55. I toliko poštovanja i toliko savjeta, mudri savjeta, koji je u cijeli život pa i unatrag 10 godina dao meni kao gradonačelniku, ja mu to nikad ne mogu niti zaboraviti, niti na bilo koji način mu se odužiti. Jedna ovakva slika koja ja se nadam veličasno da se budete prepoznali. Zajedničke fotografije svih nagrađenih, mi ćemo, a u ime svih nagrađenih, za nekoliko riječi zamoliti našeg župnika, prečasnog Antuna Hovlaja. Dobar večer svima i iskreno zahvaljujem svima i hvala vam na strpljivosti. Na poseban način, evo, želi bi sve vas sabrati u jedno i reći vam hvala. Evo da kako da na poseban način
želim pozdraviti evo predstavnike Hrvatskog sabora, Hrvatske vlade, evo naše drage županije, evo sve od gradonačelnika, predsjednika vijeća, vijećnika našeg dragog Preloga, evo gradonačelnice Čakovca, jer mi smo ipak tu Čakovcu, Međimurju, Preloku, pa smo povezani. Ne bih želio nikoga zaboraviti, evo moga kolegu, monsignora Juricu Batelja, koji je veliki promotor kauze našeg dragog, nadamo se, svetog Alojzija Stepinca, kao i evo monsignora Perčića, generalnog tajnika, generalnog vikara naše Varaždinske biskupije. Evo, s dužnim poštovanjem, srdačno pozdravljam sve i zahvaljujem i čestitam dobitnicima ovih svih nagrada. Čuli ste kako su lijepo i važni ti ljudi. Zahvaljujem gradskom vijeću sa našim predsjednikom gradskog vijeća, gospodinom Ulajkijem, ali i svim vijećnicima našeg grada, koji su evo na poseban način evo izdvojili i dali nam, izglasali ovu ili sve ove nagrade i sva priznanja. Posebni pozdrav i zahvalnost evo upućujem njima da su donijeli tu odluku. U ime svih ovdje nagrađeni mi vam iskreno zahvaljujemo. U obrazloženju ove odluke navodi se kako je evo čast počasnog građanina dodijele zato kao župniku župe svetoga Jakova Prelogu i to o 40. obljetnici moje župničke službe, a prije toga puni 7 godina u službi kapelana, čuli ste i mnogi znaju prečasnom Alojziji Vojvodu. Time ste me, evo, dragi vijećnici, dragi predsjedniče, podsjetili na moj život u trajanju od 47 godina neraskidivo utkan u život ovoga grada, budući da je proglašenje počasnim građaninom čin javnog priznanja koje je obznanjeno najširoj javnosti, osjećam iskrenu potrebu i obvezu da u ovom slovu ove zahvale za javnost pred svima vama izrečem svoje unutarnje raspoloženje s kojim prihvaćam ovo javno priznanje koje za razliku od drugih uobičajenih priznanja specifično. Jer evo, radi se o crkvenom službeniku. Naime, prije 47 godina ja nisam ušao u život grada Preloga nekom osobnom odlukom kao što to ulazi neki drugi građanin koji je nakanio živjeti u Prelogu. U život grada Preloga ja sam ušao temeljem crkvenog poslanja i to odlukom zagrebačkog nadbiskupa blagopokojnog sluge Božjega kardinala Franje Kuharića. Zato u primanju ove časti osluškujem opomenu svetoga Pavla koji je zapisao u prvoj poslanici Korinčanima, vjerujem da mogu parafrazirati, koji je zapisao da tvoj život u Prelogu u službi je propovjedanja evanđelja, a ne na hvalu ili javno priznanje. Tvoja služba ne smije biti u vlastitom interesu, jer je služba povjerena da pružaš evanđelje bez očekivanih priznanja. I još jače, vjerujem da mnogi znaju, od opomene svetog Pavla su Isusove riječi koje znamo imao s apostolima teškoće, jer su željeli i očekivali priznanje i čast i vlasti. Isus je prekorio za tu malovjernost. Isus je za sva vremena, pa tako i za mene danas, obznanio duh crkvene službe rečenicom: kad izvršite sve što vam je bilo povjereno, recite, sluge smo beskorisne. Učinili smo ono što smo bili dužni učiniti. Evo, u duhu ovog evanđelskog naputka prihvaćam iskazanu čast, a počasni građanin
ne kao zaslugu za koju bi imao pravo, već iz građanske zahvalnosti i poštovanja i poslušnosti gradskom vijeću, kojemu još jednom od srca u ime svih ovdje nagrađenih iskreno zahvaljujem. Da kako da vam iskreno želim sve vas koji predvodite ovaj naš grad u bilo kojoj službi, da ga predvodite i evo potičete da bi napredovali evo našom slogom, našim zajedništvom i nadamo se Božjom pomoću. Znamo kako su stari Latinci rekli vivat, crescat, floreat, to i ja želim da živi, cvate i napreduje ovaj naš grad. Evo, zahvaljujući svima, pozdravljam vam i čestitam ovaj lijepi blagdan Svetoga Nikole svim koji slave svoje imendane. I evo, imamo još dovoljno vremena do najradosnijeg blagdana Božića da se u miru, u zajedništvu pripremimo na taj prekrasni blagdan Hristova rođenja, da bismo onda svi bili u miru, radosti i veselju. Evo to vam želim i još jednom iskreno zahvaljujem. Pastir ovdje u našoj župi, u našem Prelogu. Moram ovdje spomenuti i zahvaliti članovima kulturne udruge Seljačka sloga Prelog, koji su nam također pomogli ovdje prilikom dodjele ovih javnih priznanja. Sve vas koji ste ovdje dok traje ovo zajedničko fotografiranje, pozvati na obilježavanje njihovih 95 godina. Dakle, kulturna udruga Seljačka sloga Prelog obilježit će 95 već godina svojeg rada u subotu 10. prosinca prigodnim programom ovdje u Domu kulture u Prelogu. Naravno, svi ste pozvani. Za kraj, ostanite još malo na svojim mjestima, čeka vas još jedno malo glazbeno iznenađenje koje će nam prirediti još jedna naša glazbena gošća, sjajna mlada glazbenica Martina Sabljak. Za kraj svim Nikolama i Nikolinama još jednom sretan imendan. Za vas sve ostale, nadam se da ste bili dobri, da su čizmice jutros bile pune, da je Sveti Nikola bio darežljiv. Želim vam svima još ljepši, bolji, pošteniji, ugodniji za život naš Prelog. Hvala vam lijepo.